μας όλοι. Loše mi je kad me nešto vuče, da provjerim da li je kod kuće. Ona kaže da pretjerujem, kad joj ništa ja ne vjerujem. I što provjeravam, da li je kod kuće. Znam da ona to pretpostavlja, a upaljena svjetla ostavlja, a mene zamara kad me svjetlo zavara. Znam da čudne